6.12.1991. jedan je od najtežih dana dubrovačke i hrvatske povijesti. Napadnut sa svih strana, grad je krvario. Branitelji su podnijeli velike žrtve i uspjeli nas obraniti od neprijatelja. Srđ kao simbol obrane posebno je mjesto, na kojemu su danas mnogi branitelji iz cijele Hrvatske došli odati počast poginulima za ono najvrijednije, što je Dubrovnik kroz povijest najviše baštinio, slobodu. Uz predstavnike grada i Dubrovačko-neretvanske županije, vijence na Srđu položili su i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, ministar obrane Damir Krstičević i načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske Mirko Šundov. Ovdje prije 28 godina je bila epska borba hrvatskih branitelja protiv velikosrpske crnogorske agresije, protiv velikosrpske crnogorske bahatosti u jeku njihovih osvajanja hrvatskih krajeva. I zahvaljujući hrvatskim braniteljima nisu uspjeli prošetati Stradunom. U ime cijele hrvatske vlade izražavam duboku zahvalnost dubrovačkim braniteljima i svim braniteljima koji su dali ogroman doprinos za slobodu grada Dubrovnika, hrvatskog juga i cijele Hrvatske. Najveća zahvalnost je obiteljima naših poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja. Drago mi je baš danas da će ulica u gradu Dubrovniku dobiti naš general Janko Bobetko. On je otac moderne hrvatske vojske, bio je naš zapovjednik južnog bojišta i sigurno da je zaslužan za slobodu hrvatskog juga. Odajemo počast svim našim poginulim prijateljima i suborcima i njihovim obiteljima i izražavamo veliku zahvalnost. Jučer sam imao priliku i čast sudjelovati na križnom putu na Srđu i sigurno kao vojnik mogu reći da je obrana Srđa bila obrana Dubrovnika, da je obrana Srđa bila obrana Hrvatske i vjerujem da treba još više naglasiti, istaknuti i vrednovati upravo obranu Srđa i branitelja, ne samo Dubrovnika, nego posebno branitelja Srđa. Svih ljudi koji su ovdje bili na Srđu i svih postrojbi, ali prije svega ljudi iz grada Dubrovnika, a onda i svih onih koji su pomagali i koji su sudjelovali u tome. Vjerujte da emocije rade. Ja uvijek volim reći da Hrvatska nikad ne bi bila ista s Dubrovnikom ili bez Dubrovnika ili sa Dubrovnikom u nekom drugom statusu. Stoga zaista prije svega iskrena zahvalnost braniteljima iz ovog dijela Republike Hrvatske, ljudima iz Dubrovnika i okolice koji su obranili grad, a svi mi koji smo kasnije došli 92. godine pomoći u deblokadi i oslobađanju konačno juga Hrvatske pod vodstvom generala Bobetka, to smo učinili zajedno. Nakon polaganja vijenaca, dubrovački osnovnoškolci prigodnim programom pokazali su koliko je ovaj dan i za njih važan. A evo što su nam rekli neki od branitelja. Koliko im znači Srđ i sve to što se dogodilo tog 6.12.1991. Ovo je jedno veliko mjesto časti dubrovačkih ratnika koji su pokazali što je srce, što je ljubav prema domovini. Ovo danas nije moja obaveza, ovo je moja dužnost biti ovdje na ovom mjestu i nas Vukovaraca, došlo je 30 nas branitelja grada Vukovara kako bi odali počast svim žrtvama grada Dubrovnika i Dubrovačke županije, a u cjelini Domovinskog rata. Ovo je moj ponos. Pa to su moje uspomene najbolje iz dječaških dana, u stvari mladenačkih dana u kojem sam zastupao ovaj grad, ove ljude, ovu državu i dobio, znači sa svojim prijateljima obranio ovaj grad u kojemu sam se rodio, krstio, pričestio, krizmo, vjenčao i sve ostalo. Znači to su moji korijeni, moja loza, moje sve, znači moje nasljedstvo za moga sina. Treba ponoviti sve ili ponovo sve napraviti? Pa naravno, mi smo svi spremni ponovo stati na branik domovine jer da bi dokazali
naš duh, naše srce i ono zbog čega smo išli, jer niko od nas koji je bio tu nije ni se okoristio ničim, nego išao istinski da bi pomogao svoju državu i da bi stvorio državu.